Imate li kakvih fleka u prošlosti što se tiče političke karijere? Pa evo, bilo je za prošle izbore, to se pokušalo nešto naći, bilo što, i prošao sam to sito i rešeto, ništa se posebno nije pojavilo. Mislim, ne govorim ja sad kao ja, nego ja sam išao na, kao, rekao je gospodin, kao kandidat za premijera. Imao sam dosta jakog protivnika, HDZ i Ivu Sanadera, koji su pokušali iskoristiti bilo kakvu naznaku i sitnicu kontra mene, ali u principu, osim par pokušaja koje nisu bili vjerodostojni, ništa drugo nije bilo. Dobro, otkud želja sad za bavljenjem politikom još uvijek, s obzirom na sve ove druge stvari koje radite? Pa ja i ne shvaćam da je to na takav način. Ja pratim Hrvatsku već 30 još nešto godina na stručni način. Ljudi su me uvijek uključivali, još dok sam bio student, pokazivao sam volje za te analize, za kreacije. Onda 90. godina kada se Hrvatska država stvarala, moje kolege su uglavnom bile u vlasti, ministri, guverneri, potpredsjednici vlade i tako dalje. Ja sam uvijek tu bio blizu gdje sam to pratio, pomagao, i čak 97. godine, 8. godine kada je predsjednik Tuđman htio strategiju, onda su mene uključili da sa drugim kolegama radim tu strategiju. To je jedna od najboljih strategija po meni u to vrijeme koje je napravljeno. Naravno, danas su se vrijeme promijenile. Sad, mene zapravo to vodi kad, uza sve probleme, kad vidim da se nešto može napraviti, ja pokušavam to napraviti. Dakle, sad vidite da biste nešto mogli napraviti, da biste mogli promijeniti. Ja ću sad reći konkretan primjer, sad recimo koji je svjež. Prije 2 godine, kad je Podravka došla u probleme, kad je dio uprave, dio nadzornog odbora bio u pritvoru, svi su se razbježali, dolazili su računi, javili se veliki dugovi, gubici, i pokazala se prilika, ili meni se ponudilo, da li bi se ja prihvatio u to vrijeme Podravke. Svi su mi govorili što to čini, što tebi ne treba. Imaš fin život, fin posao, profesor si, saborski zastupnik, predsjednik Hrvatskog društva ekonomista, možeš putovati po svijetu i uživati, da tako kažem, iz svog minulog rada i prepovjedanja. Svi su se razbježali. Ja se jednostavno mislim, ako svi bježe, kako će se ova država spasiti? Jednostavno, ja sam na vlastiti rizik ušao u Podravku i sad srećom ili nekim drugim okolnostima ispalo je dobro. Danas Podravka ima, neki dan smo objavili 100 milijuna kuna dobiti. Ja od toga apsolutno ništa nisam tražio, ništa dobio, čak ne tražim da mi pokrivaju troškove jer imam saborsku plaću, imam saborske troškove i tako dalje. Tako da sam to odradio, da tako kažem, za istu plaću, i za istu plaću radim profesorski posao na fakultetu. Znači, kod mene radi ta želja, ako nešto mogu raditi, a imam vremena i mislim da mogu, zašto ne? I sad to isto ovdje. Hrvatska je u sličnoj situaciji. Da možete pomoći našoj državi izvući iz situacije u kojoj se našla.